Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Marija, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati biti će vam moji osobni savjeti kako ćete se trajno izliječiti ili riješiti zapravo tegoba u vašim leđima. Ja znam da veliki broj vas itekako pati od ovih vrsta tegoba. Ja osobno kada radim u ordinaciji sa mojim pacijentima, jedna od najučestalijih bolesti koju ja svakodnevno liječim, to su upravo bolesti leđa. Ono što se zapravo događa, mi specijalno kada pređemo 40-50 godinu života, mi smo značajno podložni svim onim najučestalijim bolestima kralježnice. U najvećem broju slučajeva vaše tegobe će se dogoditi u donjem dijelu leđa, pa ćete imati nešto što se naziva išijalgija ili degenerativne promjene, okoštavanja ili spinalne stenoze i slične vrste tegoba. Nešto slično se u manjem broju slučajeva događa u vratu i najmanji broj tegoba kada ljudi imaju uvezano uz kralježnicu bit će uz prsni dio leđa. Ali generalno rekli smo donji dio leđa se najčešće ne događa, onda tu imamo one hernijacije, protruzije, išijalgije i slične vrste tegoba. Što zapravo potencira ovu vrstu problematike? Uzroci su razni, ali morate biti svjesni ako želite vaše tegobe riješiti na dugu vremensku perspektivu. Prije svega, naravno da vas tu iz te perspektive mora voditi nekakav iskusni medicinski stručnjak koji ima iskustva rada sa terapijskim procedurama i sa prirodnim opcijama liječenja. Ja ću vam dati nekoliko mojih savjeta koji velikom broju osoba itekako pomaže. Dakle, na prvom mjestu ću vam reći, ključni razlog zašto ćete se vi riješiti vaših tegoba trajno na duge staze biti će promjena načina života. Uravnotežena prehrana koja je bitna i zapravo kontinuirano krcata sa onim najbitnijim mineralima i vitaminima koji su potrebiti za vašu kralježnicu. Jer veliki broj vas jednostavno konzumira izuzetno lošu hranu, pa uz loš način života, lošu prehranu, prekomjernu tjelesnu težinu, recimo prekomjernu količinu stresa, možda pijete velike količine lijekova i puno toga može vama jednostavno brisati te bitne minerale i vitamine iz vašega tijela. I kada govorimo o najbitnijim mineralima, govorimo o kalciju, magneziju, selenu i cinku, a najvažnijim vitaminima gotovimo vitaminima B skupine, specijalno vitaminu B1, B6 i B12 i apsolutno vitaminu D. Vi kada želite vaša leđa trajno izliječiti, ovi vaši minerali i vitamini jednostavno moraju biti u vašoj kralježnici. Jer što sva istraživanja pokazuju, veliki broj vas koji ima ovu vrstu problematike i problema upravo su u ključnom nedostatku ovi nutrijenti. Bitni minerali, bitni vitamini u vašem tijelu hrane vašu kralježnicu. Još jedna savršena prehrambeni dio koji će vama značajno pomoći trajno liječenje vaših problema u leđima biti će nešto što se nazivaju omega-3 masne kiseline. Moja osnovna preporuka bi bilo da redovito konzumirate tijekom jedne godine nešto što se naziva kril ulje. Mi kada govorimo o krim ulju, on se zapravo smatra najboljim oblikom omega-3 masnih kiselina koji izuzetno protuupalno i zaštitnički djeluje upravo na vašu kralježnicu. Dakle, redovito konzumiranje uz minerale i vitamine omega-3 masne kiseline tu perfektno pomažu. Dalje što možete razmišljati? Apsolutno određene vrste situacija, specijalno kada govorimo o tjelesnoj težini, može vama pomoći. A masno tkivo koje se nekad smatralo pasivnim portalom za pohranu energije sada je prepoznato kao visoko metabolički endokrini organ s kapacitetom izlučivanja aktivnih sredstava, uključujući adipocikotine kao što su leptino otporan i adipektin. I ono što je jako bitno za reći, veliki broj vas nažalost ima prekomjernu tjelesnu težinu. I ukoliko mislite jednog dana u vašem životu u potpunosti izliječiti tegobe sa vašim kralježnicom, vi morate stabilizirati vašu tjelesnu težinu. Dakle, održavanje normalne tjelesne težine značajno poboljšava situaciju sa leđima, upravo je suprotno ako vi ovu perspektivu naravno nemate. Uz prekomjernu tjelesnu težinu velika preporuka svima vama će biti apsolutno redovita tijelovježba, jer redovito vježbanje prilagođeno vašem načinu života, vašim godinama života će omogućiti da vi imate izuzetno dobru situaciju sa vašim kralježnicom. Dakle, redovito vježbanje, kontrola tjelesne težine, apsolutno kontrola stresa, jer veliki broj vas nije ni svjesno koliko vam kronični stres podiže one hormone stresa u vašem tijelu na enormnu razinu. Upravo prekomjerna količina stresa djeluje izuzetno upalno na vašu kralježnicu, a sve što vi trebate je početi kontrolirati stres na potpuno prirodan način. Na mome kanalu imate nekoliko desetaka videozapisa kako ćete upravo to napraviti. Uz kontrolu stresa jako veliku perspektivu morate voditi o lijekovima koje konzumirate, jer nažalost veliki broj vas potpuno nesvjesno uzima velike količine lijekova koji značajno stvaraju ubrzane probleme sa vašim kralježnicom. I ono što vi trebate, ukoliko
sumnjate upravo da su lijekovi uzrokovani potencijalne probleme sa leđima, morate sa vašim liječnicima se posavjetovati da li te lijekove uopće zapravo ne konzumirate, što je bilo izvanredna perspektiva. Dalje što morate razmišljati, poboljšajte apsolutno svoju prehranu. Počnite prakticirati režim prehrane koji se naziva povremeni post ili isprekidani post. O njemu sam puno puta pričao na mome kanalu. Izuzetno je bitno da uzimate hranu bogatu omega-3 masnih kiselina, hranu bogatu sumporom, recimo juha od kostiju, apsolutno povrće i voće, hrana sa visokim udjelom vlakana, izuzetno je bitna iz ove perspektive. Dakle, uravnotežena prehrana, specijalno režim prehrane koji se naziva povremeni post. O njemu sam puno puta pričao na mome kanalu. Izvanredno će pomoći vašoj perspektivi zdravlja. U povremenom postu u 24 sata, 16 sati postite, 8 sati jedete 2 kvalitetna obroka i to naravno iskombinirate, vaša kralježnica će biti na puno boljoj perspektivi. Dalje što želite za vašu kralježnicu? Prije svega postoji nešto što se naziva proteolitički enzimi. Ovi enzimi mogu uključivati tripsin i kimotripsin, oba da proizvedena gušterače, papain i bromelain. Proteolitički enzimi dobivaju se iz recimo tropskog voća, uključujući papaju kao što je papain ili ananas koji sadrži apsolutno bromelain koji je perfektan za vaša leđa. Dakle, postoje dodaci prehrani koji se nazivaju bromelain, koji se nazivaju papain. Izvanredno su dobra kao perspektiva zdravlju za vašu kralježnicu, ili recimo konzumirate recimo ananas ili papaju, izvanredni su za vašu bolesnu kralježnicu. Što vi više želite? Dakle, postoji određeni broj nutrijenata, specijalno začina, specijalno ako konzumirate kurkumu ili džumbir, perfektno djeluju na vašu kralježnicu, sve super perspektiva. Dakle, začini kao što su kurkuma i džumbir prirodno će liječiti vašu kralježnicu i još nekoliko perspektiva su nam jako bitne. Morate apsolutno uravnotežiti vaše spavanje. Ukoliko imate kroničnu nesanicu, problemi sa leđima nikako neće nestati, a s druge strane, ako imate kvalitetan i dubok san, ova situacija će biti puno bolja. Još nekoliko perspektiva što su vam jako bitni. Recimo, možete konzumirati redovito kupke od Epsomove soli, možete koristiti recimo zeleni matcha čaj što je super, dodatke prehrane na bazi kolagena i na kraju krajeva voditi računa o zdravom načinu života. Međutim, to mora biti sve nekako smisleno, ne smijete napamet to ništa uzimati, morate imati stručno vodstvo kako se ta perspektiva rješava. I kada niste u stanju svoje probleme liječiti, rekao sam, morate se vaše bolesti liječiti prirodnim metodama i onim najboljim metodama terapijskih procedura koji se koriste u medicini, koji nemaju nikakvih nuspojava. Rekao sam, ja vam to radim dugi niz godina i vi kada iskombinirate pravilne terapije, pravilne režime prehrane, dodatke prehrani i ostale preporuke, vi ćete imati najbolju perspektivu da vaša kralježnica nikada više ne bude bolesna. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Bolesti same kralježnice postaju jedan izuzetno veliki problem u praktično svim zemljama svijeta. Jer mi živimo u modernom načinu života gdje veliki broj vas nažalost je oboljelo od nekih bolesti koje se nazivaju diskus hernija, protruzija, recimo spinalna stenoza, možda imate nešto što se naziva osteoartritis ili artroza kralježnice. Postoje bolesti koje se nazivaju spinalne stenoze, ankilozantni spondilitis i puno tih bolesti ja vam u svojoj ordinaciji usko specijalizirano liječim. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i u svome životu sam izliječio desetke tisuća ljudi na specijalnim metodama liječenja koje ja radim kod sebe u ordinaciji. Svi što možete očekivati u mome liječenju, da ću ja vama u mojoj ordinaciji dati najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije gdje ćemo liječiti vaše bolesti i oboljenja i možete očekivati da ću vama preporučiti najbolje prirodne oblike liječenja koje će vašim bolesnoj kralježnici dati najbolju šansu za trajno, sigurno i liječenje bez ikakvih nuspojava.
U mojoj ordinaciji ću vam omogućiti pravilne režime prehrane, naučit ću vas koji su vam dodaci prehrani najbolji u vašem životu za liječenje vaših bolesti i oboljenja. I puno toga ćemo raditi ne bi li ja vas uz liječenje dovoljno educirao da vi na kraju krajeva živite jedan izuzetno zdravi i produktivan život koji svi vi zaslužujete. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite doći u moju ordinaciju i dopustiti meni da ja izliječim vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte naš Aura centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate naručiti se ovdje kod mene u ordinaciju, ja osobno ću vam ovdje omogućiti jedan izuzetno krasan smještaj ovdje kod mene u Valpovu u Hrvatskoj i mi ćemo se svi zajednički potruditi da izliječimo vaše bolesti na najbolji mogući način.